a sada mi se u studiju pridružio komunikacijski stručnjak krešimir macan bivši savjetnik premijera plenkovića da u vran dobrodošli zašto je andrej plenković izabrao ovo brdo za poginuto ovo brdo za poginut neće poginut na ovom brdu pa on ima, on ima instrumente on može uvesti radnu obavezu i, i on jedno mora misliti o interes učenika i djece Koji znači, izlazi iz ove situacije za njega pa ako ne bude mogućnosti za pregovore. Pregovori nisu da kažete my way or highway. Ako kažete samo na moj način što govore sindikati idemo do ispunjenja zahtjeva, dakle tu nema pregovora, a onda vlada ima druge, druge instrumente s kojima mora osigurati da se djeci omogući za ušetak školske godine u nekim rokovima koje već nisu normalne, ne koliko je to sad izašlo iz sfera općenito tih sindikalnih pregovora vidimo okupljanje putem facebooka i ove poruke u principu koliko je to sad već na razini pokreta e, moglo, bi, moglo bi prerasti ali još nije dakle ostaje, ostaje stvar koliko ima uh, ljudi koji su ajmo reći razumni i nerazumni u ono ovom trenutku mislim da ovo što već sad rade, uh, rade sindikati nerazumno dakle ovo je sad ponijelo ih je kao neki uspjeh kao prosvjed, vamo tamo i sad idemo mi pokazati njemu što možemo. U tome stvar da nema. Dakle, e, vrlo je bezobrazno bilo danas od strane nekih e, opozicijskih političara koji su tvrčili prvo da ima pa ne, da nema pa ima. Činjenica da je e, proračun, da se odustalo od 1% PDV-a. Dakle, to su samo činjenice. Odustalo se 1% PDV-a i rekli se to je 2 milijarde. E, sad to dijelimo. To su argumenti, to je govorio danas e, je jedino, i Andrej uh, Plenković o... i govorio je prebacimo ovaj diskurs iz sfere iracionalnog u Pa ovo iracionalno, ovo je sad iracionalno. Ali, kada vidimo sve ovo što se događa na društvenim mrežama, koliko je uopće teško vratiti natrag u racionalno i očekivati da će ljudi zaokružiti ovaj znači, listić Znači, odgovor je biti, je, ovo je iracionalno. Znači, odgovor oni uopće ne razmišljaju, pa onda ti kažu odgovor je ne ok onda će vlada odgovoriti, ok odgovor je radna obaveza vratimo djecu u škole ajmo se mi razgovarati i mijenjati koeficijente ovo je bilo sad kolegica kaže prije kad će se zašto će se koeficijenti mijenjati sljedeće godine pa koliko nam je ostalo do kraja godine 20 radnih dana realno ne, ona je e, naglasila zašto se nije dosad mijenjala, ali na to se isto svrnuo Andri Plenković govorio o tome da jednostavno svi su ga do sad vukli za rukav i da je to bilo e, nemoguće do sad napraviti jer kad god je jedan sektor išao, išao. vući za rukav, odmah su i drugi. Pa evo, već imamo nastavak liječnika, imamo sve to. Dakle, to je sad cijela priča. Svi hoće sad odjednom riješiti one reforme koje se niko nije usuđivo tri godine. Ništa radi, sad svi žele riješiti uh, odjednom reforme jer kao ima novaca, prvo ima novaca i onda, i onda idu sad odjednom svi stiska nema novaca znači ovaj, ovaj se novac dobio odustajanjem od PDV-a. privatni sektor vam je bjesan dakle vi govorite o, o pokretu govorite o, o ne znam četvrtini zaposlenih koji primaju novac od svih nas 75% pet posto koji radimo koji plaćamo poreze za njih i ni mi plaćamo preskupe poreze i sad bi mi trebali se nešto sažaljevati oko njih. I mi imamo problema sa djecom koja su doma, djecu treba zbrinuti već danima, ne znam te što radite, neće imati školske praznike, ljudi su uplaćivali, ne znam, skijanje vamo tamo, djeca neće ići u školu, znači ponovo će izgubiti ovaj, oni koji idu na skijanje dva tjedna, ti neće poslati djecu u školu, roditelji će opravdati, idu na skijanje. Dakle, definitivno su jedina djeca u ovom trenutku na gubitku, najviše maturanti, koji ne mogu natoknađivati subotom jer su pisali ove, ove tri nome, ove razne pripreme za maturu. A njihovi se rokovi ne mogu micati. O tome se govorilo nakon prvog tjedna, nakon drugog tjedna, da bilo javnosti će se okrenuti, okrenut će se protiv sindikalista, no eto, prošlo je već e, mjesec i tjedan dana i još uvijek, e, barem načelno, vidimo brojne roditelje koji podržavaju. Je li se tu Andrej Plenković precijenio kada je krenuo sa onih 6-12, mislio je da će u potpunosti splasnuti, a onda mu je e, taj, čak ne sindikalni, nego ovaj društveno-mrežni dio dodatno se pojačao? Ma nije, on, on u principu rješava stvari sustavno Dakle, on ništa ne rješava ad hoc. Uh, i on je znao da ako da bilo što sa sindikatima ovima javit će se drugi. Dakle, on je morao u okviru, morao je donijeti stratešku odluku ok, odustajemo od PDV-a, tu se niko nije bunio. Dakle, tu postoji konsenzus, neće nam cijene pasti za 1% ako se smanji PDV, ajmo to onda dati nekom drugom. E, sad je pitanje kome. On je odlučio dati svima, a, a sindikati u ovom trenutku a, kažu kao dajte nam dignitet i ostalo. Vidite, ne žele razgovarati o plaći. Ako sam dobro izračuna, ako je prošla plaća bila 7135, ne znam koliko se objavlja u mediji, zadnja što je isplaćena, ako ide 10% gore, ona dolazi na 8000. Koliko ljudi prima 8000 kuna mjesečno za rad u javnoj službi? I da da je to 20% ljudi općenito u Hrvatskoj koji primaju plaću već, veću od 8000. Medijan je 5,5. Dakle, to je itekako priznanje nastavnicima u datim okolnostima baš se rad, rad vrednuje, Još ste isposlovali da pregovaramo oko koeficijenata, ali svi skupa. Jer je tamo rečeno pregovarat će se vanjski konzultanti i svi sindikati oko koeficijenata. Jer će se to ni potuć? Jer treba dati policiji koeficijente, treba dati uh, liječnicima i treba dati uh, nastavnicima. Jer sad liječnici idu na istu šprancu. liječnici idu isto kako ne tražimo i plaću, jer imaju dobre plaće po, po 20-30 tisuća kuna, ali zašto? Jer imaju je puno prekovremenoga. Oni sad žele kažu ajmo živjeti normalno, da nemamo toliko prekovremenih, ajmo urediti te prekovremene. Možda će plaće biti nešto manje, ali su njima i dali dobre, ali idemo riješiti riješit cijeli sustav. Dakle, djelom sad svi kažu idemo, idemo, idemo to rješavati, ja mislim da je to realno imaju dobro da se kontrolu nad članstvo Pa imaju ako su organizirani ovako na društvenim mrežama, imaju. Može se znači, društvene mreže su uvijek taj, taj jedan novi element koji je puno važniji od vas. Dakle, društvene mreže služe prije svega za informiranje. Dakle, kad vidite deset ovakvih fotografija, to znači vrši se pritisak na druge da. Jer ko će sad reći ne? Dakle, jasno je da će sutra biti odgovor ne da, kako što je rekla kolegica. I ok, sad, je, sad se što će na... se onda dogoditi? Radna obaveza, po meni. Moja procjena da će biti radna obaveza. Da, ali ako mogu okupiti 25 tisuća ljudi u ponedjeljak u podne, mislite li da mogu i više za neki vikend? I što onda? Što, ćemo, što će reći ovih milijun i pol koji rade i zarađuju za njih? Uzključivo meni, znači ja sam u privatnom sektoru. Dakle, tri od četiri ljudi u Hrvatskoj zarađuje za taj javni sektor, koji nam daje uslugu koja je loša. Tri od četiri ljudi zarađuje za taj sektor. Tri od četiri ljudi prema onom ispitivanju koje je rađeno početkom štrajka doduše, podržava štrajk. Na, na početku, sad ćemo vidjeti što je sad i kako, ali n, n, mora se napraviti vi pravo istraživanje. Nemo, znači, prvo su nam se nikad rekli da je plaća prosječna ispod šest, pa sad ispilo da je sedam. Svašta što je isplivalo tijekom ovoga štrajke. Počeli se javiti udruga ljudi da ne platimo porez. Dakle, u ovom trenutku sam ja spremam podržati. Ja sam spreman platiti zateznu kamatu, i ne plati porez. Ako se dogovorimo o 5 dana, nećemo platiti porez državi, pa neće biti za vaše plaće. Ajmo vidjeti kako to izgleda. Ali ćemo platiti zateznu kamatu. Jer mi nemamo drugog načina. Mi ne možemo štrajkati kao privatnici. Dakle, ali ja se i ta alternativa. Ja to podržavam. Dakle, ja sam spreman platiti zatisnu kamatu, ne platiti PDV državi i reći ok, evo, nema za plaće. Ali da se svi mi organiziramo, ne bi bilo za plaće. Gdje je nestao onaj argument Andreja Plenkovića koji se čuo u proteklih tjedan dana, ali nismo ga čuli danas na aktualnom prijepodnju o tome da je sve nekako politički orkestrirano od nekih političkih opcija? Pa zato što u principu opozicija nije sposobno to organizirati. Ovo je jasno da je to sad samo organiziranje, prije svega društvene pa mreže. Po čemu je onda to govorio? Pa zato što su na trenutak činili jer je opozicija pokušala to posvojiti par dana bilo je raznih izjava. Danas je isto tako rekao, recimo, mislim, Krešo Beljak je rekao da to nisu birači HDZ-a. Dakle, on govori kao da su to njegovi birači. Dakle, oni pokušavaju uzeti nekakve bodove na tome, ali se ne radi. uistinu se radi o samoorganiziranju i prije svega putem društvenih mreža. Ne? E, poslušat ćemo sada današnju izjavu ministrice Divjak pa ćemo nastaviti razgovor upravo o njoj. A ministrice, imate dakle nekoliko desetaka tisuća ljudi koji su se skupili na trgu zbog problema u vašem resoru, ne u resoru, na primjer, ministra zaštite okoliša. Imate činjenicu da vas se ne zove na sastanak, ključni sastanak. Imate kolege koji govore da ste dio problema, a ne dio rješenja. Da vi to promatrate izvana, da se ne radi o vašoj koži, biste li vi zaključili, pa imali uopće smisla da ta osoba nastavi biti ministar, odnosno ministrica? Pa ono što sam vam, ja sam vam na to pitanje već odgovorila, vi ste imali svoju elaboraciju koja je zapravo bila vaš stav i vaše viđenje situacije. Ja u to neću ulaziti. Nemate dakle odgovor na to pitanje? Kao što, sam, kao, kao što sam vam rekla, ja sam tu tako dugo dok pozitivnih pomaka ima. I nisam tu zbog toga jer mislim na svoju političku karijeru, niti sam tu zbog toga da bih davala nekom legitimitet. Ja sam tu zbog toga jer vjerujem da se ovaj sustav koji mi trenutno imamo u Hrvatskom mora mijenjati. Kakva je pozicija Blaženke Divjak u vladi? Kakva je njezina budućnost? Stabilna dok god je HNS podržava. Dakle, ona je u koti HNS-a dok je HNS u vladi, ona ostaje ministrica. Da, Andrej Plenković, proteknog dana najavljuje razgovarat ćemo o tome, razgovarat ćemo o njezinom načinu komunikacije. Što to znači? A to znači da se ipak ministri moraju dogovoriti, kad nastupe i prema van, da se moraju dogovoriti s premijerom oko tih ključnih poteza. Dakle, ona je, je pojedinim trenucima, ajmo reći, potpirivala tu vatru, rekla to se mora ispuniti. Znači, bila je na strani sindikata, ali ona ipak prije svega uvijek mora biti na strani vlade. Znači, gura te svoje, svoje ciljeve. Da li, ali da bude nije vredno... niti jednom rekla do sad, pitali smo je stvarno puno puta, je li vam žao što ste tako govorili još prije mjeseci pol? Nije rekla da... Pa ona vjerojatno, vjerojatno, vjerojatno to misli, ali stvar je o tome da ona prvenstveno mora misliti kao ministrica. Dakle, ona odgovorna za ta resor. Ona može reći, to je nepravda, trebali... Mislim, može misliti što osobno. Ona bi najbolje trebala poznati resor. Ona mora znati vjerojatno da postoji razlika između koeficijenata vam raznih raznih firmi tipa ovo što prigovaraju državni inspektorat dobije dakle uvijek kad se stvori neka nova nova institucija oni se izbore za nekakve bolje koeficijente i to je gomilu, gomilu nepravdi samo ovdje se radi o sto ljudi u sustavu Mislim da to je to jedan veliki teret. Znači svi pocijenjuju da nekakav inspektorat ili nešto gdje je par tisuća ljudi, ako je uopće par tisuća, prema ovom, ovom segmentu. Dakle, dva najveća sektora su zdravstvo i, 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 i školo, školstvo i tu nikakve reforme nismo bili. Imali smo taj argument vezano za ministarstvo vanjskih poslova gdje su se također izjeli koji Ali tamo je najmanji ljudi, to je par tisuća ljudi. Nažalost, premalo. Eh? E sad, ono što smo čuli tokom dana, čuli smo i naše prve gošće, jednostavno da nema, nema više dalje, oni su uvjereni u potpunosti. Okay, ali onda nema pregovora, to nisu pregovore, to je ultimatum. Onda se ultimatum rješava radnom obavezom. Da, ok, rješava se radnom obavezom, ali što će ta radna obaveza donijeti, pogotovo unutar predsjedničke kampanje koja slijedi u prosjecu? Uh, predsjednica ne utječe, ni predsjednica kandidati ne utječu nakon vlada. Pa da, neće moći izbjeći pitanja i to kao temu. Do, dobit ćete to da, da djeca idu u školu, a onda ako će se neko demonstrirati, protestirati, to, to je njihov dalje odabir. Uh, ali on to može, onda to... Pre... Ako sad pričamo o ovom, da nije politički, je tako? Sad prolazimo na politički teren. Kad to postane politički, to je puno lakše rješavati. Pa kad je prestalo biti politički? Ne, ja? da nije. Ne tvrdite da nije. Znači, vi ste rekli da nije. Dakle, nije. Ja, za sad nije politička. Ako u politički, to je puno lakše riješiti. Jer se tu, kad se polarizira politički, to onda više nije stvar. Ni plaća, ni koeficijenata, nego jesi li ti naš ili njihov. Ali dosad se izbjeglo to polariziranje. Pa izbjeglo se, ali ako dođe do toga, onda je politički, ali to je lakše riješiti. Politički je lakše riješiti nego argumentiranu neku raspravu. Ali, dakle, ali pregovori se ne mogu zvati pregovorima ako ima ili, ili na moj način ili nikako. Dakle, to onda više nisu pregovori. Jer onda bi svaki sindikat tako pregovarao. Štrajkamo do, do besvijesti. Znači, postoje ograničenje i za takve štrajkove do besvijesti. E što bi vi sada i savjetovali Andreja Plenkovića da napravi? Kako da komunicira? Da, evo, recimo, prije svega da kaže, da im računa koliko mi je ova plaća. Ovi 10% ne znači ništa, ni vama, ni meni, 10% gore Morio. ne znači. govorio, ja mislim da se tu radi ja oko 800 kuna. Mene oko 800, neka sad kažu, je li to 8000 kuna? I sad nek se svak, nek se svak zapita je li priznanje za 8000, dok se ne riješe koeficijente. Dakle, niko ne bježe od toga da se ne trebaju riješiti koeficijenti ali se ne mogu riješiti preko noći. Dakle, da li 8 tisuća u ovom trenutku a, a, ono, dovoljno priznanje da, da njih dignemo iznad drugih i kažemo ok, 8 tisuća za sve to što radite s djecom, dok ne riješimo koeficijente, s obavezno da rješimo koeficijente. Pa onda neka javnost odluči. Kažem, median, pola ljudi Hrvatskoj prima ispod 5,5, pola iznad 5,5. Je li itko od drugih političara uspio profitirati na ovoj temi sada pogotovo sred kampanje? Nije, zato što smo rekli još nije otišla, nije otišla u tu sferu politike, ne. Nije otišla u sferu politike, bili smo danas po aktualnom satu da je, to su se neke sitnice, ali ajmo reći sindikati pametno odbijaju politizaciju jer kažem kad se ispolitizira nešto onda je puno lakše onda dođeš poznati ring jeste li vi mislili sada kada govorimo unatrag i gledamo negdje tamo onaj kraj rujna da će se ovo ovoliko odužiti i doći do ove faze pa nitko, ja mi za nisu evo, ni učitelji sami kažu. Nitko, niko nije to očekivao jer je, svi su mislili no, bit će strajk. bili uvjereni ili 6-11 ili ništa. Tako su pa govorili. da, da, ali onda su, nisu očekivali ovakav zaplet. Dakle, u stvari vodili su se pravi pregovori. Ajmo, znači, bilo je raznih opcija i evo, vodilo se do jučer. Ali sad ako će biti ni ovo, nije više ništa dobro, onda ako nema opcije, onda više nemamo problem, onda moramo poduzimati akcije. Dakle, oni ne žele pristati, što vam moramo osigurati da bi školska godina funkcionirala, idemo u radnu obavezu. E... Ili pristati na sve. E, ako pristanete na sve, onda čemu se Znači, zašto se sad jednom pristali na sve? To je zanimljiva tema, budući da imali smo nekoliko sličnih situacija gdje su bile te duor-daje die šeme i stvarno u tom trenutku premijer je pa sigurno davao izjave o svom stavu negdje sto puta i onda stoji prvi put u potpunosti promijenio Od poreza na nekretnine do sada smo imali ovu jesen mirovinske reforme i 67 je previše inicijative. Pa nije skroz. On je, on je svaki put nalazio rješenje koje mu je odgovaralo. Dakle, do sada je svaki put Imali smo one spotove vlade koji su direktno govorili da se 45 milijardi to je točno. kuna to kaže da će koštati to je to je ti sindikalni točno. zahtjevi. Kasnije smo pitali članove vlade hoće li sad koštati 45 milijardi kuna više onda nije bilo toliko jasno. Ali to jasno. Je isto točno. Košta će. Nisu, ne, znam, liku, ne znam da su rekli da neće. Možda su izbjegavali odgovarati. To sam vidio da su izbjegavali odgovarati. Izbjegavali su odgovar. e, Ali nisu rekli da neće. Zato što će koštati dalje, ali, su, ali je ponuđeno drugo rješenje. Dakle, ponuđeno dobrovoljni odlazak sa 68. Dakle, ajmo reći na drugi način izbjenuti referendum. Na drugi način je postignut isti efekt. Ostalo je, ostalo je problem da su se opet poslodavci pobunuli jer je došlo do one neke famozne otpremnine sa 65. Ako, ako čovjek uh, želi nastaviti rad, znači opet na štetu uh, nas u realnom sektoru. I tu je ono gdje ljudi nisu, kažem vi stalno podcijenujete tu cijelu ekipu o, o, koja plaća te poreze, dosta mi nikakvu olakšicu nismo dobili. Dobili smo, apropo svega ovoga, nešto minimalno, će nam, nama će plaće. Dobili smo četiri kruga porezne reforme, ne, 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 ne. dobili smo kroz ovo vrijeme, dobili smo ove, ove, ove 5000 kuna i to koristimo svi. Ali što se tiče samo ove povišnice, ovih pregovora dobili smo 32 kune, zbog, zbog, promjene na, na 4000, koliko će biti osnovica neoporeziva. Dakle, mi smo dobili najmanje svega ovoga, a najviše nas je. Dakle, mi bi trebali pitati, a a što je tu za nas? Hoću reći, unutar te sfere reteriranja, dakle imali smo izjava i izjava od strane vlade o mirovinskoj reformi. Potom je bilo jednostavno prihvaćamo sve sindikalne zahtjeve. Zašto prihvaćamo? I dana, zašto prihvaćamo? Tjedan dana poslije, eto više što nije bila tema. Ali Mislite li da se to može i tu dogoditi? Ali zašto? Zašto se prihvatilo? Što se dogodilo? Bilo se dogodilo referendum, legitiman. Zako, dakle, skupilo se 700.000 potpisa, jasan, jasno izražen stav i sljedeći referendum. Dakle, bilo je pitanje ili ćeš imati referendum ili ćeš nešto promijeniti. On je izabrao puno lakši način za njega, promijenio je zakon i nema referenduma. Dobro, ako ovo ode ne u sferu referenduma, ali ako ovo ode u još veće masovnije prosvjede, hoće li ponovo izabrati lakši način? A vidi ćemo što će biti. Potom, potom. Znači, najbitnije je vratiti djecu u škole. Znači, kad se vrati djecu u škole, onda se možemo, pro, možemo prosjedovati svaku subotu nedjelju. Ne? U svakom slučaju siguran sam da ćemo još razgovarati o svemu ovo. Hvala vam puno na gostovanju u njuzrumu. A sada ponovno slijedi kratki predah. Ostanite uz njuzrum.